Ja sam Boro Marić, predsjednik sam asocijacije Greenways, koja zadnjih 8-9 godina sjedište ima u selu Pecka. Mi smo tu u selu Pecka uradili puno tematskih staza, otvorili smo neke vidikovce, staze do sani i tu je najveće penjalište u BiH, tako da okupili smo jako velik broj ljudi koji dolazi u to mjesto. I onda nam je želja bila da i ljudi koji u selu žive, imaju lokalne proizvode, da te svoje proizvode ponude tim ljudima koji dolaze. I s tim u vezi smo se i prijavili na ovaj projekat u namjeri da obezbijedimo jedan štand svakodnevno u području, odnosno u prostoru ispred Vizitora centra Pecka, kako bi ljudi iz sela uvijek mogli doći i donijeti svoje proizvode i ponuditi. To je bila namjera i to je samo početak. Mi sada imamo upravo za nekoliko dana outdoor festival gdje ćemo organizovati šareni market sa 25 štandova minimum, gdje će sva domaćinstva iz ove regije, cijele dinarike, ne samo iz sela i opštine Mrkonjić grad, nego i Ribnika i Šipova, donijeti najbolje svoje proizvode i ponuditi ljudima. Sve skupa mislim da je to odlično za promociju i za otvaranje na tržištu i da ljudi koji imaju dobre proizvode, pouzdanog kvaliteta, da dođu do ljudi koji te proizvode baš takve i traže. I mi smo tu samo neka spona između jednih.